Ko je to, babo? Obuješ njegove cipele i spotakneš se zbog njihove veličine i tvog malog stopala. Staviš njegove naočale i osjetiš veličinu i snagu. Tražiš ključ od njegovog automobila i zamišljaš sebe kako voziš. Naupadne ti nešto nebitno i mizerno, pa ga nazoveš dok je na svom radnom mjestu i on ti odgovori sa punim zadovoljstvom, a ne znaš da li ga je možda iskritizirao njegov šef ili naljutio kolega na poslu, ili ga muči kako da podmiri troškove porodice. Tražiš od njega bez ikakvog ustručavanja: babo, kupi mi i ponesi sok od jagode, a on ti odgovori: rado, sine moj, samo budi dobar i pažljiv prema svojoj majci. Kada dođe kući umoran od gužve i vrućine, a zaboravio kupiti što si tražio, ti kažeš: babo, pa gdje je sok? Tada se on vrati i sav sretan kupi što si tražio, zaboravljajući sav umor i iscrpljenost. A danas ne oblačiš više njegove cipele zbog staromodnog ukusa. Prezireš njegovu odjeću, njegov auto. Njegovi pokreti izazivaju zgražavanje kod tebe. Sramota te kada se sretnite sa tvojim prijateljima. Kada kasniš, brine se za tebe i poziva te telefonom, a ti osjećaš da ti stvara pritisak i neugodnost, pa možda i ne odgovoriš na njegov poziv. Vratiš se kasno kući, a otac te naruži jer osjeća odgovornost za tvoj odgoj, a ti povisiš svoj ton na njega. Tvoje riječi ga uznemiravaju, ali prešuti. Ne iz straha, nego iznenađen tvojom reakcijom. Dok je bio mlad, podizao bi te sebi oko vrata, a danas si ti više od njega. Do jučer si griješio izgovarajući slova, a danas te je teško ušutjeti. Zaboravio si. Ma koliko osjetio da je naporan, on je ipak tvoj babo. Kao što je on tebe trpio u mladosti, budi i ti brižljiv u njegovoj starosti. Mnogi drugi željni su samo da na trenutak mogu vidjeti svoga babu. Pitali su me: ko ti je najdraži od ljudi? Odgovorio sam im: onaj koji me iščekivao 9 mjeseci i dočekao me radosno, odgajao me na štetu svoga zdravlja. Prema njemu ću osjećati uvijek neizmjernu ljubav dokle god sam živ. Neka mi svi halale, ali nijedan nije na stepenu moga babi.